Poštovane obitelji, draga rodbino, prijatelji i poznanici. Hvala vam na vašem dolasku na komemoraciju za pokojnog Antu Vukmana. Prije svega, molim vas da minutom šutnje odamo počast našem Anti. Neka mu je laka hrvatska zemlja. Ante Vukman Ilak rođen je 9. rujna 1950. godine u Trogiru. Diplomirani inženjer sigurnosti zaštite na radu i zaštite od požara. Od svoje rane mladosti zavolio je vatrogasni poziv. 1963. godine upisuje se u dobrovoljno vatrogasno društvo Trogir. 1971. godine završava dočasničku, a 1975. godine časničku vatrogasnu školu. 1975. godine postaje zapovjednik DVD-a Trogir. Hrabrost i požrtvovnost u radu donosi mu imenovanje na dužnost zapovjednika vatrogasnih postrojbi zajednica općine Split, tadašnje područje Dalmacije. Također, iste 1963. godine, kada pristupa vatrogascima, Ante Vukman postaje i član Narodne glazbe Trogir kao svirač krilnice. Nakon nekog vremena prebacuje se na dionicu baritona koju je svirao sve do današnjih dana. Preko 58 godina aktivnog rada u društvu, član nadzornog odbora, dugogodišnji član upravnog odbora, potpredsjednik i dugogodišnji tajnik Narodne glazbe Trogir. 2015. godine Ante Vukman odlikovan je najvećim priznanjem krovne organizacije kulturno-umjetničkog amaterizma u Republici Hrvatskoj, dijamantnom poveljom Hrvatskog sabora kulture, za preko 50 godina aktivnog rada u kulturno-umjetničkom amaterizmu. Međutim, Ante Vukman više od toga. Čovjek kakvog svi znamo, učitelj, mentor. Osoba koja je svakome bila spremna pomoći. Osoba o kojoj bi se puno moglo pisati, ali čiju ljudskost i veličinu riječi ne mogu opisati. Ante Vukman preminuo je iznenada u 72. godini života, dana 26. prosinca 2021. godine. Cijeli Trogir ostavio u dubokoj tuzi, boli i nevjerici. Međutim, koliko svi mi bili tužni, istodobno smo ponosni na ovog nadasve velikog čovjeka i prijatelja, koji je ostavio neizbrisive tragove u analima trogirskih vatrogasaca i glazbara, stoljetnim društvima u čije se obitelji uključio s nepunih 13 i ostao im vjeran sve do svoje prerane smrti. Dragi Ilakovi, dragi Rusovi, kolege vatrogasci, glazbari i Trogirani. Teško mi je govoriti, niti znam govoriti. Shvatite me, mora bi zapavi ići oprostiti se od čovjeka, prijatelja i kolege. Šta da rečem? 75. godine sam došao u vatrogasce kao malo dite. Spremali smo se za to takmičenje cijelo lito i došlo je doba da je treba otići u tu Krapinu, sve je u redu, a Maro meni ne da. Otac mi ne da, jel? I ko će to riješiti? Ante na pregovore skuva Čaču, 12 godina ima. I Čača ne pusti i mi otiđemo. I dakle, to je, što bi pjesnik reka, početak jednog divnog prijateljstva, koji traje do danas. U doba kad sam došao u vatrogasce,
A mogu reći, tad Ante nije kasnije malo sta na funkciju, mogu reći da su to, gledali ste Malom isto, bili smo malo gori nego oni u Malom isto. Od stavanja na komandu njega počinje puževim korakom, ali napredak. Napredak u vidu i tehnike, i poboljšanja, i znanja, i učenja, i ne znam čega. Bija je začetnik svega toga, naučio nas je puno, svima je pomoga, svima je učinija, ne samo nama vatrogascima i bilo glazbarima, u svakoj nevojici ga ima na ruku šta treba, evo ga. U doba tih naših početaka natjecateljske ekipe su bile jako interesantne i bio je veliki rivalitet nas i kolege Kaštelana. On je jedini bija taj, nema tu svađe. Pazite, kolege, tu su naši Kaštelani sama su odili u školu, ista škola, ali kad natjecanje, onda je to Hajduk i Dinamo. I on je uvijek činio balancu, pomaga i govorio ne treba largo, sve ćemo polagano. I tako je i bilo, i on nije gleda vatrogasce očima ka nas nekakvih natjecatelja ili ne znam čega, njemu su sve bili i Kaštile, i Trogir, pa i dalje kasnije Omiš, pa Makarska kad je došla, i tako, sve je to bilo jedno. I hvala mu lipa na svemu tome. Sve generacije koje je odgojija ih je, naučija ih je dobrome, znanju, poštenju i bit čovjek. Privatno, po gradu, proveli smo noći i noći, od gledanja i dizanja po krilio hidranti, gdje ima umetak, gdje nema umetak, i stavljanje taktičkih, ako bude požar u pašić, ako bude vamo, ako bude namo, i tako. Ja vjerujem da svaki od vas kolega koji bi izašao ovdje i reka bi isto ovo, svaki ima neku svoju priču. A koja je uvijek pozitivna, gdje je on pokazao veličinu i gdje je bija čovjek. I na kraju, ja ne znam, nisam govornik, ne znam šta bi rekao, ali ovi dom na fundamentima onoga doma koga je on prvi napravio, ne znam kako da to kažem, ali u ovoj današnjoj rukovodećoj strukturi došli smo iz Gaselane u dom, ovo sad nema neko zvanje, pa razmislite da dobije neko ime. Eto ga, ja ne znam, ispričavam se ako sam bio možda grez, ali ja ne znam drugačije. Komando! Poštovani skupe, u ime Dobrovoljnog vatrogasnog društva Trogir, čast nam je što je danas s nama prisutna obitelj pokojnog Ante Vukmana. Kolege vatrogasci, glazbari, prijatelji i svi oni koji su ga poznavali. Jučer se zatvorila jedna knjiga izuzetnog bogatog života našeg komandanta Ante Vukmana Ilaka. Knjiga dobrih, velikih i plemenitih dijela. Svojim dijelima, dobrotom, plemenitošću, iskrenošću, svojom beskrajnom dušom i otvorenim srcem zadužio je svih nas. Na svom bogatom životnom putu Ante se nije umorio činiti dobro. Kao da ga je svako dobro djelo nadahnjivalo
na činjenje novog dobra. I on je sam svoj život definirao misijom činjenja dobra. Bio je prije svega dobar prijatelj i čovjek. Toga su svjesni svi koji su imali čast družiti se s njime. Mnogima je bio kum na rođenju i vjenčanju. Krasila ga je crta ljubavi, razumijevanja i odgovornosti. Mnogima je pomogao savjetima, kao da im je otac, i usmjeravao na pravi put. Zato je trebalo hrabrosti, a to je naš Jorante imao. Ništa mu nije bilo teško, dapače, radovao se svakom uspjehu kao da je njegov osobni. Mnoge je izveo na životni put. Čovjek koji je imao vremena za ljude i njihove probleme, nikada za sebe ništa nije tražio, nego se nesebično radovao svima. Nema riječi kojima ti možemo zahvaliti. Hvala ti na sve ugodne trenutke koje smo zajedno proveli. Hvala ti na sve što si učinio na dobrobit našeg društva. Zbogom zapovjedniče, zbogom predsjedniče, zbogom prijatelju. Dragi prijatelji, sve zajedno vas molim jedan veliki aplauz za lik i djelo našeg Ante Ilaka. Pozdravljam sve nazočne, te još jednom izražavam najdublju sućut obitelji i bližnjima u svoje osobno ime i u ime javne vatrogasne postrojbe grada Trogira. Ja ću sa par rečenica se obratiti. Dragi šefe, vijest o vašoj smrti me duboko potresla. Vjerujem kao i sve momke koji ste vi vatrogasno odgojili tokom vaše duge vatrogasne karijere. Do sada u svom životu nisam imao težu zadaću od ove da se u par rečenica oprostim od vas i kažem sve misli i osjećaje koje su mi u glavi zadnjih dana od vaše iznenadne smrti. Mislim i ufam se da sam izgubio drugog oca, onog vatrogasnog, koji me primio kao pomalo izgubljenog 16-godišnjaka u trogirske vatrogasce, te me tokom moga staža poticao i usmjeravao što djelima, što savjetima, a ponekad i pokudama kad sam ih zaslužio. Zahvaljujući vama i vašoj potpori, ili kako bi rekli, vjetru u leđa, prošao sam sve dužnosti u našem DVD-u od vatrogasca preko vozača, zapovjednika smjene pa do zapovjednika društva, sve uz vašu vjeru u mene, čak i onda kad ni sam nisam u sebe vjerovao. Također, veliko vam hvala na poticanju i omogućavanju moga školovanja kad sam se odlučio baviti ovim plemenitim poslom. Jer da nije bilo vas i vaše vjere u mene, vjerojatno ne bi bio na ovoj dužnosti koju obnašam danas. Ponekad bi me dobro i iskritizirali, ali u sve u dobroj namjeri, jer i niste znali drugačije, nego direktno i u vašim dobro nam poznatim frazama na koje nisam nikad imao spreman odgovor. I da dalje ne duljim, jer mi je stvarno teško ovo govoriti danas. Sjetio sam se riječi svećenika sa vaše sahrane, koji je kazao da nitko nije jači od smrti, pa tako ni vi, makar smo svi mi mislili da ste vi vječni i neuništivi, ali vaša djela i temelji što ste ih stvarali tokom vaše karijere
i života će živjeti vječno u nama kao i uspomena na vas. I na kraju ću samo reći vaš legendarni pozdrav. Dečki, ugodna zabava. Poštovana požalošćena obitelji, uvaženi vatrogasci Trogira, evo dijelim tugu sa svima vama i ujedno izražavam sućut u ime Hrvatske vatrogasne zajednice i u ime Vatrogasne zajednice Splitsko-dalmatinske županije. Evo u ovim trenucima zatekla nas je sve skupa iznenadna smrt kad me je predsjednik Barada zva da je umra Ante. Stvarno sam se šokirao, niko nije očekivao njegovu smrt. I u tim trenucima čovjek uz tugu prisjeća se onih lijepih dana što smo svi skupa prošli i u ovim trenucima na ovoj komemoraciji evo, svi izražavamo neka sva sjećanja koja smo imali sa dragim prijateljem Antom. Ja sam Antu upoznat 1978. kad smo se osnovali mi kao najmlađe društvo u Kaštelima, Gomilica, i on je već bio zapovjednik DVD Trogir. Kaže bakica da je Trogir bio ka slab, a nama je bio svemir. Nama je to bio DVD Trogir, kampanjola, maša i one aute koji ste imali. To je bilo ka čudo. I Ante je to nama stvarno na najljudskiji način i dolazija i pomaga i obučava i bio je stvarno pravi čovjek, pravi učitelj. Kako sam ga tada upoznat, tako smo evo 40 godina se družili i bili smo skupa prijateljevali. 83. 4. bili smo skupa u zapovjedništvu, on je 86. bio šef već vatrogasaca Dalmacije, tada kao se zvao Vatrogasni savez Dalmacije, i odmah je organizirao, sjećam se, i dežurstva na Bačvicama u onom centru. Tada je bio centar za obavješćivanje. Mi vatrogasci nismo imali pristupa tada tamo, ali on je to organizirao. Puno ga je volio i Kokeza. Kokeza je bio predsjednik pokojni, a Ante bio zapovjednik. I tu smo još intenzivnije surađivali. On je tada postaje zapovjednik svih vatrogasaca Dalmacije, početak rata i onda u ratu. I kroz taj ratni period, pa onda se osnovala Vatrogasna zajednica županije 1993. godine. Ante je bio opet u zapovjedništvu, zamjenik zapovjednika županijskog. I natjecanja, vježbe, susreti, sve je to bilo dio naših svakodnevnih aktivnosti. A onda je tamo 2000. sad postao županijski zapovjednik, on je bio zamjenik, skupa smo. Uvijek sam se mogao osloniti na Antu kao stručnog čovjeka, kao pouzdanog čovjeka. Sjećam se veliki požara ovdje po Trogiru, vi ste vatrogasci bili na tim požarima. I znali smo u županijskoj vatrogasnoj zajednici kad damo neko područje Anti gdje će on voditi, zapovjedati, tu nije bilo onda potrebe za provjere nikakve. Bio je čovjek od struke, od zanata i mi smo se s njim stvarno u našoj vatrogasnoj zajednici županije ponosili. Bio je ugledni član i zapovjedništva i predsjedništva i svih funkcija. To posebno njegov rad normalno u njegovom matičnom DVD-u je rezultiralo da je Ante nosio od svih priznanja vatrogasnih koji postoje do odlikovanja za posebne zasluge, a onda i vatrogasnog priznanja Milko Kolarić, koje je najveće priznanje koje daje Hrvatska vatrogasna zajednica za operativne članove i zapovjednike. Poslije smo osnovali Visoku vatrogasnu školu u Splitu. Ante je tu dao svoj veliki doprinos, a nakon toga i našu školu, ovu za školovanje i prekvalifikaciju vatrogasne tehničare. Bio je ugledni profesor na našoj školi, predavao je strojarstvo, pumpe, vozila, opremu, tu je bio najstručniji. Tako da, evo, uz taj znači, stručni rad i ova predavanja i profesorski rad koji je radio na našoj vatrogasnoj školi, koji je radio kroz naše tečajeve, osposobljavanja vatrogasaca, posebno, evo, tu je Tiho Zec, naš pročelnik, koji sve to koordinira po našim otocima, gdje Ante bio
rado viđen gost, a odnosno prijatelj vatrogasac i učitelj svim našim vatrogascima sa otoka, a to je potvrdilo jučer veliki broj vatrogasaca s naših otoka koji su bili na posljednji ispraćaj i zahvalu Anti ovdje na vašem groblju. Velika zasluga i veliki doprinos Ante daje na međunarodnoj suradnji vatrogasaca. I ja sam prvi put pod njegovim vodstvom, njegovim i Tihe Zeca, bio u Italiji, veliko prijateljstvo sa Tioneom, sa vatrogasnim savezom gore Trenta, i ta suradnja meni je poslije pomoglo kad sam bio potpredsjednik svjetske organizacije ovog naše CTIF-a, gdje Ante često bio skupa s menom na raznim tim susretima. Rado viđen gost je bio i na svim tim prijateljskim susretima uz vatrogasce Italije, vatrogasce Austrije, vatrogasce Njemačke. To je također velika njegova zasluga za to dobro suradnju i prijateljstvo koju smo doduše namalo izgubili u zadnje vrijeme s Talijanima, i sigurno, evo kako je rekao, ne znam, neko od mojih prethodnika, ove mlade generacije danas, bakica je rekao, trebali bi razmišljati o tom da nastavimo to prijateljstvo što je započeto i što je veliki značaj ste dali i vi ovdje iz DVD-a Trogir. Evo, ukupno govoreći, treba reći Anti jedno veliko ljudsko i vatrogasno hvala. Hvala za sve što je napravio, a napravio je ogromno za vatrogastvo i tako se upisao zlatnim slovima u vatrogasnu povijest i Dalmacije, Trogira sigurno Dalmacije, a onda i Hrvatske. Baš sam, evo, moj zadnji susret bio je s njim, ovdje smo se vidjeli u Trogiru ispred katedrale na Svetog Ivana. Molio sam ga, daj napiši mi svoju povijest, mi imamo onako na brzinu, ali napiši mi detaljno, jer kao da sam slutio nešto, ja govorim, napiši mi ti da ne pišemo mi drugi tvoju povijest, napiši mi detalje od toga. Ma nemoj, šta ću pisati o tome. Nikad nije htio sebe uzdizat, a kako Ante nije ima svoje dice, ja smatram da su njemu dica bila njegovi vatrogasci, ovdje trogirski, a onda i svi vatrogasci. Kako je rekao bakica lipo, nije dilija nikad vatrogasci, koje je ni odakle, nego je pomagao svima. Tako da, evo, za kraj mogu reći, Ante, prijatelj dragi, hvala ti za sve što si napravio za vatrogastvo i ovo naše ovdje lokalno, trogirsko i dalmatinsko, a i hrvatsko vatrogastvo. Zaslužuješ veliku pohvala i dobija si sva priznanja, ona što smo ti mogli dati tamo, a sad evo neka ti Bog u koga si vjerovao, neka ti bude pomoć i neki da sve ono što možeš najviše što si zaslužio. I možemo reći samo na kraju kako ono piše na jednom grobu, što je pjesnik napisao, a tebe pak zemljo molim, nad kostima nježno se smiri, ko blagost da osjeti to, jer takav on zasluži dar. Bogu da pokoj i živjeti. Poštovana gospodo, ukoliko neko od vas okupljenih nakon današnjeg govornika ima želju obratiti se, slobodno izvolite. Poštovani kolege, vatrogasci, rodbino, kao i ostali gosti, lijepo vas pozdravljam. Ima namjeru obratiti se skupu vezano za nenadanu smrt našega dragoga Ante. Znamo se od ranog djetinjstva, od kako smo postali nerazdvojeni veliki prijatelji. Zajedno smo 60. godina članovi narodne glazbe, a od 1971. članovi DVD-a Trogir. Polagali smo ispite za vatrogasnog dočasnika i oficira 1971-1975. godine. Više godina dijelili smo vođenje operative u društvu, a od 1984. 25 godina smo surađivali, on kao zapovjednik, a ja kao tajnik društva. U međuvremenu u mom privatnom životu, uz neopisivo veliko prijateljstvo, dragi naš Ante je postao moj vjenčani kum, kao i kum mome Ivanu. Ante je bio veliki oslonac, ne samo meni, nego i mojoj obitelji. Hvala mu na sve lijepe godine našega druženja, prijateljstva i kumstva i neka mu je vječna slava. Uvijek ćemo ga se sjećati kao neizmjerno dobroga i poštenoga čovjeka i prijatelja.
Poštovana obitelj, nisam se nikad nadao da ću držati antigovor. Poznajemo se već 50 godina. Prve korake, pod njim sam napravio. To je zapravo čovjek knjiga koja nikad neće biti pročitana. Ne znam kome nije pomogao u životu. Napravio je zapravo jedan ogroman most. Most kojega neće niti jedna bura zaustaviti. Most prijateljstva, glazbe i vatrogasca. Strahovito puno je pomogao tim mladim ljudima u glazbu koji su završili škole, a koji se nisu mogli odmah zaposliti. Primio ih je ovdje i dao im ono sezonsko zaposlenje da bi mogli imati neki svoj kruh. Kasnije mnogi od njih su završili škole i postali ovdje vrlo važni članovi vatrogasnog društva. Isto tako u glazbi, ne znam što nije napravio za svoju glazbu. Često sam bio s njim kod gradonačelnika, kako je to svake 4 godine, pa bi onda išli zajedno, tako recimo, prositi pare. Ne znam kad je, pitamo pare za glazbu, usput smo malo pitaju za vatrogasce i obrnuto. Rekao bi mi često, znaš, bio sam tamo i tamo, pa sam nešto i za glazbu uspio uloviti. Evo prije mene govornik, dragi gospodin Sanader, to dobro zna. Dakle, najvažnija činjenica zapravo u svemu je da je toliko povezao dva društva. Evo nama je za 3 godine 200 godina. Da je to nešto neizbrisivo i mislim da je na nama koji ostajemo da taj most bude još čvršći. Da taj most ne može niko srušiti, jer mislim da je to bila i njegova jedna velika želja. Da taj most između vatrogasaca i glazbe bude trajan. I zato mu puno hvala. Kompanjo moj, Bog. Draga obitelji, dragi vatrogasci, dragi glazbari, iskrena vas učitelj. Iako ovaj trenutak tužan, u konačnici odluku o vlastitoj istinskoj sreći uvijek donosimo sami. Postoje tek primjeri velikih ljudi koji nam poput Ante Ilaka ukazuju na pravi iskreni put. Put kojim dok koračamo mijenjamo vlastite navike, misleći manje na uskogrudne ciljeve, a više na druge. Pronađimo stoga inspiraciju u ljudskoj i profesionalnoj vrijednosti Ante Vukmana u svim njegovim djelima koje nam je ostavio u nasljeđe. Djelima koja zrcale ljepotu njegovog bića i ispravnost njegovog postojanja. Udahnimo duboko, sklopimo oči i na trenutak vratimo slike koje će nas zauvijek vezivati uz njega. Zastanimo trenutak i prisjetimo se kako je lako osuđivati jedni druge, a kako je teško biti veliki čovjek. Čovjek kakav je bio Ante Vukman. I svi zajedno budimo ponosni što smo ga poznavali. Sretan vam put, Žurante.
Hvala.